Na seniorski, pa neka misao je bila da ide se prema seniorskom nogometu. To je stvarno bila misao i imao sam i ponuda i kontakata. Čekao sam ili pravu ponudu ili pravi projekt da vidi. Jer međutim, u tom trenutku se dogodila situacija sa hrvatskom reprezentacijom gdje se otvorilo to mjesto, gdje me je nazvao Stipe Pletikosa i Pero Krpan. Pitali me da li želiš, znam to. Ja sam rekao, hrvatska reprezentacija je jedna čast, bilo koja hrvatska reprezentacija je čast velika. I ja sam rekao, želim. Oni su mi poslali kartu u Zagreb. Sutra sam došao u Zagreb, dogovorili se u 2 minute. Filmska priča.